Dobro večer, gledate Art mašinu. Jedna američka studija je pokazala da u jednoj školi najboljih 10% učitelja može učenicima da prenese 3 puta više znanja od onih 10% koji su najlošiji. Koliko su nam važni najbolji učitelji i nastavnici? Koliko ulažemo u njih? Evo, od prošle godine, znači ove godine drugi put, se desilo da je Republika Srpska nagradila najbolje prosvjetne radnike. Moja želja je bila da u Art mašini razgovaram sa nekim koji je na početku puta, sa nekim ko radi sa malom djecom koji je vaspitač u predškolskoj ustanovi i sa nekim koji je na kraju puta, ko radi u srednjoj školi kao profesor, i da pričamo o tome kakva nam je danas nastava, šta znači biti dobar nastavnik. I evo, čast mi je da predstavim Slađenu Mišić, vaspitačicu, zapravo mastera predškolskog obrazovanja i vaspitanja. Dobro večer, dobrodošli u Art mašinu. Dobro večer vama i vašim gledalcima. I profesora Ljubišu Rokića, koji je po obrazovanju profesor filozofije i sociologije, radi kao profesor demokratije. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Prvo, čestitke za nagradu i ovako javno. Ja sam jako srećna što se konačno u Republici Srpskoj pojavilo nešto što u fokus stavlja prosvjetne radnike, jer zapravo mislim da, naročito u posljednjih godinu dana kako se borimo sa koronom, pokazalo se koliko je zapravo važno imati dobre prosvjetne radnike i koliki su teret oni podnijeli, možda posle doktora najveći. Jer svaki nastavnik prima stotine zadaća, pregleda, smišlja načine kako da online prenese bilo šta djeci ili u onim časovima od 20 minuta. Lajte, idemo da krenemo od početka. Slađena, šta je ono što razlikuje dobrog i lošeg vaspitača? Poteško pitanje. Ali hoću da se vratim jednu rečenicu unazad, jer ste vi u najavi rekli da se jako radujete što je ta nagrada se događa u našoj Republici, što se pažnja posvećuje upravo prosvetarima. Onda možete zamisliti koliko se tome raduju vaspitači. Zato što predškolsko, možda ja to intimno osjećam više, ali verujem da i šira javnost razmišlja na sličan način, je, ako mogu reći, još uvek na marginama. Malo se pažnje posvećuje tome, a mislim da je u pitanju i neznanje. Pa stvorena je opšta klima da u vrtiću čuvaju djecu. Upravo sam i krenula nekako malo širu priču da bi došla do toga šta je to loša, šta dobar vaspitač. Nekako juče sam razmišljala o vašoj emisiji, o samom nazivu Art mašina. To me tako povezalo sa vrtićem. Vrtić je jedna art mašina, ako mogu da kažem kreativno, u smislu da je mašina taj vrtić, jer tamo neprekidno nešto proizvodimo, počev od ideja pa raznih nekih drugih stvari, a art, umetnost, hoću da se osvrnem na dete koje samo od sebe, svako dete, jedno remek delo. I onda zamislite kada mi dobijamo to remek delo, kada nam ga posvete roditelji i kada mi trebamo s njim da provedemo vreme, koliko mi moramo da budemo specifični, koliko moramo da budemo obrazovani, pre svega da imamo znanje i da se držimo nekih principa da bi to uradili na pravi način i da bi ih izveli na pravi put i poslali dalje u školu. Otvorili, proširili vidike na ponjukali njih na razmišljanje i jednostavno pripremili dalje za prvo osnovnu školu, a onda kasnije evo i do kolege profesora koji je u studiju, koji će o tome nešto verovatno i više reći. Da, evo to je malo remek djelo koje se pojavi u vrtiću. Mislim da mi prilično sistematski kvarimo dok ne dođe vama u ruke. Šta razlikuje dobrog i lošeg profesora? Pa ja ovom prilikom mogu da pričam samo o dobrim profesorima. Ja mislim da loših profesora ne smije da bude. Znate kao i ja da ih ima. U vaspitno-obrazovnom procesu, tako da, ne znam, djeca su kao briljanti koji vrijede, ali ih upravo školovanje brusi, te one dobijaju svoju vrijednost. Otprilike to tako treba da izgleda. Dobar pedagog, dobar profesor je profesor koji posjeduje autoritet znanja, koji je cijenjen, koji radi na svom ličnom i profesionalnom razvoju, profesor koji uvodi inovacije u vaspitno-obrazovni proces, koji znanje čini praktičnim, i onaj čovjek koji nađe kompromis između onoga što on treba da uradi i onoga što učenike zanima. Evo, možemo li to da objasnimo na nekom primjeru, to što ste sad ispričali? Možemo da objasnimo, ja evo predajem predmet demokratije i ljudska prava. Žao mi je što je predmet filozofija ukinut u stručnim školama tamo negdje, čini mi se, 2007. godine. Ali u okviru predmeta demokratije i ljudska prava našao sam taj jedan element i jednu mogućnost da to znanje učinimo praktičnim. Radi se o projektu Ja građanin, znači to je jedan praktičan rad koji učenici rade na osnovu teorijskih predznanja koji rade u prvom polugodištu. Znači, biraju problem, proučavaju mjere javne politike, znači šta država radi po tom pitanju, predlažu mjere javne politike i na kraju na neki način prave korake i strategiju, plan akcije kako bi taj problem riješili. Zapravo učite ih šta je građanska svijest. Učimo ih šta je građanska svijest i učimo ih građanskom aktivizmu. Znači, to je jedan možda jedna mogućnost koju ja kao profesor imam, za razliku možda od edukatora i profesora u drugim predmetima koji nemaju tu mogućnost i ne mogu da pokažu svoju kreativnost na taj način. Ipak mislim da se ta kreativnost, može pokazati na neki drugi način i u svim predmetima, s obzirom da cjelokupno znanje treba da bude prožeto. Mislim da je to znanje nekako više prožeto u srednjoj školi nego u osnovnoj školi. I treba da postoji ta interdisciplinarnost, odnosno da su sadržaji međusobno povezani, da bi znanje bila trajnija. Kad god razgovaram s nekim ko se bavi prosvjetom na bilo koji način, svi pominju interdisciplinarnost i svi pominju kako je to ono što nama zapravo nedostaje. Što mislite, kako je moguće uvesti disciplinarnost u naše školstvo? Pa mislim da treba prvo početi od revidiranja nastavnih planova. Treba ih uskladiti sa udžbenicima i izvršiti permanentnu obuku nastavnog kadra. Da nastavnik prepoznaje, odnosno da se nastavnik konkretno maternjeg jezika, na neki način dopunjuje sa nastavnikom istorije, pa se dopunjuje sa nastavnikom geografije i tako dalje, matematike. Ja sam navodio primjer kako i na koji način profesor matematike može da izrazi tu interpersonalnu, odnosno socijalnu komponentu, odnosno komponentu iz demokratije kad radi jedan zadatak prosti iz matematike. Da radnik u Pakistanu radi 10 sati, da za 1 sat zaradi $2. Izračunaj koliko zaradi za tih 10 sati. Međutim, koja su mu prava ugrožena? Kako je socijalno okruženje ljudi u Pakistanu? Kako je društveno uređenje? I kakva je geografska pozicija? Da li je Pakistan kolonija? Kako ljudi žive? Koji je ukupan društveni prihod? Znači, vi tu tražite tu interdisciplinarnost i mislim da je do profesora, odnosno nastavnika, da poveže te celine gdje znanja postaju trajnija. I učenik kad se sjeti, naravno, koliko je sat plaćenog rada u toj nekoj državi, jer tako ja sam uzeo primjer Pakistan i sad nebitno, može da stvori princip znanja koji se zasniva na ključnim saznanjima iz nekoliko predmeta. Naravno, ti predmeti trebaju da se prožete i njihovi sadržaj. Evo, kad biste sad morali da formulišete jedan osnovni cilj, šta je ono osnovno na čemu vi pokušavate da naučite djecu? Šta bi to bilo? Slađena, šta je to kod vas? Pa, ja konkretno pokušavam da kod njih svih osvestim ne ideju, nego priču o životnim vrednostima. Socioemocionalni aspekt u prvoj trijadi, a i u celom životu, je jako važan aspekt razvoja. S tim da ja želim da kažem da, pored toga što je kolega pričao, mi upravo sve to radimo i imamo u vrtiću. Zašto to govorim? Zato što kod nas je nemoguće na takvom uzrastu odvojiti neko uže stručno područje i upravo zato mi moramo povezati mnogo predmetnih područja, one se međusobno prepliću, to su korelacije, da bi im ponudili ova šira znanja i ovu interdisciplinarnost o kojoj je kolega pričao. Da, kod nas je to zapravo samo u vrtiću i očuvano. Upravo sam ja htjela to da istaknem, zato što mi ne možemo jednostavno da radimo u jednom smeru i da izdvojimo mališana i da kod njega radimo na razvoju govora, na početnoj pismenosti ili da radimo samo neke fizičke, motoričke aktivnosti na percepciji, nego sve to moramo da uvežemo, to je jedna neraskidiva veza i da pratimo njegov život u celini za ono vreme koje provodi u vrtiću. Dakle, mi učimo kroz igru, što je prilično komplikovano i da bi se to izvelo na pravi način, mi moramo da, ono što sam rekla malo, primamo znanje, da budemo transparentni, da deca osete da smo mi spremni na učestvovanje, da sednete, da legnete. Znate, kod nas se dosta toga odigrava na tepihu, na podu, da oni osete da ste ravnopravan partner i naravno morate biti spremni na ponavljanje. jer da bi usvojili neke navike, vi znate da se taj proces mora više puta ponavljati, kao što ostalo mi to i stariji učenici te procese prolaze kroz učenje. Kod nas je to u vidu igre, oni ne osete nikakav pritisak, što bi odrastao čovjek rekao ne osete drill, a sa druge strane usvoje mnoštvo tema, mnoštvo znanja, ispratimo njihove interese i na taj način zadovoljimo njihovu potrebu. Evo, ovo što Slađena kaže da oni ne osjete drill, a da uče, nesvjesni da uče. Da li mislite da je to dobra ideja i za kasnije vaspitno-obrazovni proces? Pa, znate kako, ja mislim da se ne uči samo u školi. Da pored formalnog obrazovanja imate neformalno i informalno obrazovanje. Znači da celokupno obrazovanje čini ono što učite u školi, oni sadržaj koji učite u školi, on je sadržaj koji vas interesuje, a naučite u školi i one informacije koje dobijate iz okruženja. I to je znači taj kompleks znanja koji vi dobijate, koji primate. Sad, da li treba da postoji drill ili ne? Jeste li vi nastavnik sa drillom? Pa, ja sam veliki demokrat, a tihi autokrat. Možda bi tako definisao sebe. Ali volim red, rad i disciplinu. Vole li vas đaci? Pa, ne znam, to je veoma teško. Teško je pričati o sebi. Znate li, imate li osjećaj? Ja mislim da ja nisam uopšte nimalo bolji od ostalih ljudi koji radi u srednjoj školi. Ne pitam na taj način, nego prosto da li imate relaciju. Ne možete očekivati da vas učenici vole, da vas učenici cijene. Postoje učenici koji se prave da vas cijene i oni koji zaista cijene. Ja mislim da me cijene. Cijene moj rad, cijene moj trud i cijene možda moj angažman koji oni prepoznaju. Da li je kod vas teško dobiti peticu? Pa nije. Naprotiv. Mislim da i dan danas profesor treba oznajem da izađe iz učionice u kojoj radi. Treba da prenoseći to znanje da se umori. Zaista treba da se umori. Ja rijetko sjedim, uvijek hodam, radim na taj način da šetkam po učionici. Sad, otkad su ove mjere, malo sam se pritajio, poštujem te mjere štaba za vanredne situacije, ali mislim, ako tako mogu da kažem, da pošteno radim svoj posao i mislim da postižem one zadate ciljeve što se tiče ishoda, vidjet ćemo i mislim da će učenici prepoznati te vrijednosti koje usvajaju sa časova. A šta je, evo, pitala sam Slađenu pa ću pitati vas, šta je osnovno čemu učite djecu? Pa, znate šta, to je onaj kompromis koji mi tražimo između onoga zaista što trebamo da naučimo njih i ono što je veoma bitno, što se prožima kroz taj nastavni plan. I možda to korigovanje nastavnog plana nekih 20 do 30% gdje vi trebate da stignete vrijeme koje se brže mijenja od tih planova i programa koji pokrivaju te promjene. Treba biti virtuoz. Zaista danas treba biti virtuoz, pa odgovoriti na sve zahtjeve tržišta, odnosno na sve zahtjeve interesovanja naših učenika. I možda je to problem. Donekle ja mislim da uspijevam. Međutim, treba to sve stići. Treba to sve stići, pratiti. Evo, kad pomenuste to, koliko se metode rada s djecom, dobre metode rada s djecom, danas razlikuju, recimo, prije 20. godine, evo vas oboje radite otprilike toliko u nastavnom procesu. Slađena, kakva su danas djeca u odnosu na djecu prije 20 godina i da li morate nekako drugačije da radite s njima da bi to imalo efekta? Pa, baš sam htjela da vam kažem da kod nas i dalje žive različiti stilovi. Ali to je upravo zato što vaspitač ima svoju autonomiju, on ima pravo da odabere aktivnost na svoj način, odnosno on bira aktivnost prema ishodima, a ishode bira prema poznanstvu svoje grupe. Znači, ja ne mogu da uđem u nekakvu drugu grupu i da radim nešto ako djecu ne poznajem. Znači, mi smo prijatelji, partneri, mi se upoznajemo, osjećamo se, ja beležim to što sam zapazila kod njih i na osnovu toga pravim prioritete šta da radim, šta da ne. Neki stilovi su popularniji, upravo zato što su djeca danas drugačija, savremeniji i to je ono što smo na početku rekli da mi moramo kontinuirano da radimo na sebi. Da se edukujemo, da čitamo, da odlazimo, da primamo ljude, da smo otvoreni ka lokalnoj zajednici, ka regiji, pa i šire koji ima mogućnosti da ode i u neke dalje krajeve, upravo zato da bi nadomestili sve ovo što se dešava u ubrzanom životu u savremenom svetu. Kako su djeca drugačije? Pa djeca su drugačije u smislu da su ja opet moram tu istu rečenicu da ponovim kao kod jedne vaše koleginice, da su rođena zdrava, prava, spremna za život, za istraživanje, a u suštini nekako prezaštićena i u suštini toliko, kako bih vam rekla, ne mogu reći osakaćena, ali manje samostalna? Nesamostalna, da. Bukvalno da vi morate da sve ono što su dobili prirodom, vi morate nanovo da pokrećete u vrtiću. Da uvodite navike od nekih onih stvari koje se mogu smatrati i refleksom od rođenja pa nadalje. Kako to mislite? Hajde, molim vas, malo to objasnite. Na primjer. Pa vi znate što najčešće pričaju o vrtiću. Vežimo pertle, odveži, obuci, svuci, primakni, odmakni. To su one neke osnovne radnje koje mi dok učimo da govorimo, dok učimo da prohodavamo, mi ih usavršavamo, je li tako? Da. To je nekada, ranije generacije su dolazile spremnije. U vrtić su dolazile spremnije. A danas su nam deca ugašenija. Ja ne znam tačno poreklo te pojave, ali ja, što kaže kolega, se trudim da budem dobar vaspitač, trudim se da dosta ispratim šta se dešava sa strane, šta se dešava vani, mimo vrtića i da im u tom smislu pomognem da to sve nadoknade i da još uradimo i jedan nivo više zahtevnije, odnosno da pokrenemo misli, da promišljamo i da na taj način budemo još spremniji u intelektualnom smislu kada budemo došli do one prekretnice iz vrtića ka školi. Kakva je situacija sa srednjoškolcima? Koliko su oni danas drugačiji nego prije 20 godina i kakve metode danas pale? Pa evo, kad su u pitanju metode, svi znamo da smo mi odrasli uz one tradicionalne metode ex katedra, gdje smo slušali samo predavanja, zapisivali te bitne i važne sekvence sa tih predavanja, odgovarali. Sa reformom škole dolazi do takozvanih interaktivnih metoda ili tako aktivnih metoda, istraživačkih metoda rada. Problem je što uvođenjem interaktivnih metoda svi nekako počinju da rade na interaktivan način, što je pogrešno. Postoji sadržaj koji ne možete interaktivno da radite. Postoje sadržaj koji morate prvo tradicionalno da radite, pa interaktivno, a postoji sadržaj koji treba da radite i aktivno. A postoji sadržaj koji sadrže sve te tri tehnike, što znači da je opet nekako zavisi od sadržaja, zavisi od nastavnika kako i na koji način da napravi tu kombinaciju, da bi znanja bila trajna, da bi on stvari došao do tih ishoda koji je postavio u ciljevima. To je suština znanja. Kada je riječ o učenicima u srednjoj školi, ja slobodno mogu da kažem da su oni napredniji od nas. Njima je znanje dostupno. A da li ga koriste? To je problem. Oni ne misle. Oni ne razmišljaju, ne sintetiziraju to znanje, ne doživljavaju refleksiju sa znanja. Da li je to zbog viška informacija? Pa, zbog viška informacija. Nedavno je direktor Mense na jednom seminaru upitao učesnike seminara kojih je bilo oko 100. Postavio me pitanje koja država u Evropi sadrži riječ 100? Nakoliko je odgovorila? Estonija. Zanimljivo. A zašto? Mi imamo mnogo informacija, ali ne znamo da mislimo. Mi smo zaboravili da mislimo jer smo prebukirani tim informacijama. A upravo to nam daju vrijednosti kroz određene predmete koje smo mi izbacili iz nastavnog plana. O to možda kasnije. Da, vi ste bili nastavnik, odnosno profesor filozofije. Jeste, profesor filozofije. I ta filozofija nama više ne treba. Pa, nažalost, nama filozofija treba. Ovo smo rekli ironično, naravno. Nama filozofija treba radi refleksije, kritičnog mišljenja, svih onih mudrih ideja i života sa kojima se danas susrećemo. Meni je žao što ne mogu da se pozovem na jednog Sokrata, Aristotela. Ne možemo da radimo neke vrijednosti koji se prožimali kroz čitavu ljudsku istoriju. Da, jer djeca prosto više ne znaju što je. Naša kultura se zasniva na zapadnoevropskoj kulturi i civilizaciji. Ja ne bi sad u Evropu uzimao obzir, već ono Evropu koja je dala određene vrijednosti i u filozofiji, umjetnosti i kulturi. Na antičkoj prostor kulturi. Nažalost, to je tako. No, da li vi vidite neke metode kako bi se moglo raditi na mišljenju? Eto, sve vrijeme pominjamo da oni ne znaju da misle, da ne znaju da sintetizuju. Ok, imaju informacije sa svih strana, imaju sve na klik. Samim tim što imaju previše informacija, sve teže im je da odvoje vrijeme za prosto proces mišljenja. Ne znam, rađene su silna ona neka istraživanja da danas koncentracija čovjeka traje 3 do 5 sekundi otprilike. od nekadašnjih 45 minuta. Već posle 5 sekundi čovjek gubi koncentraciju na nešto što čita i ako ga to nešto ne privuče u 3 do 5 sekundi, gotovo je, neće dalje. Da li su ljudi koji rade u predškolskim ustanovama svjesni da je to zapravo možda najvažnija stvar koju djecu treba da nauče? Jesu, svesni su. Svesni su, već poslednjih 5-6 godina je to tako indikativno da već smo svi osvestili to. Pokušavamo da razvijamo i nove metode, da pokrenemo malo brže taj proces, ali u suštini to su kod nas dečica od 3 do 6 godina u tom predškolskom razdoblju i mi uglavnom to radimo na poticanju postavljanja pitanja. Da im nešto učinimo zanimljivim, da im se pokrene mašta, da oni krenu o tome sa vama u razgovor i da onda na taj način potičemo mišljenje, misaone procese. Upravo postavljanje pitanja kod starije djece je dokaz da ne znaju da misle, jer oni više ne znaju da postave pitanja. Zato i kažem da mi u vrtićima to pokušavamo. Nekima pođe, mislim, mi smo svi različiti, to nam je jasno. Znači, negde vam to pođe za rukom, a negde bude manje uspešno, ali svakako još uvek ti procesi nisu, postavljanje, taj metod nije baš na najboljem nivou, nije najrazvijeniji. Iako mi kao timovi se okupljamo oko te ideje i razmišljamo, analiziramo, pravimo nekakve strategije kako bi to što bolje doveli među decu i kako bi zaživelo to naše mišljenje koje se toliko umirilo i uspavalo da jednostavno ne mogu ni ljudi u višim razredima da tu decu probude i prizovu na učenje i na istraživanje. Evo recimo u Velikoj Britaniji djeca kreću u školu, odnosno neki oblik škole sa 4 godine. Je li mislite da je to rano? Da li mislite da je bolje da ih tako male već nekako u sistem stavimo? Da. U okvirima. Ja ne znam puno o njihovim programima, ali znam da idu tako rano u školu i mislim da je to jedna varijanta slična našim vrtićima. Da je možda malo strožiji taj, što vi kažete, okvir, ali ne bih puno mogla da kažem o tome šta oni tamo rade, jer nisam baš upućena. A da li mislite da bi to kod nas trebalo mijenjati? Pa kod nas trebaju korenite promene. Ja konkretno sam prošle godine učestvovala u stručnom timu koji je radio na reformi obrazovanja. Ja konkretno za preškolski odgoj. Drugi timovi su se bavili svojim granama i to je negde započet proces. Ali i kad kažete reforma obrazovanja, onda znate da je to nešto dugotrajno, nešto na čemu mora da se radi kontinuirano, da bi se dostigao neki maksimum. Znači da taj proces ako je započet, on će da traje i traje, ali eto, ako bi mogli koristiti nekakve efekte od ove prve faze, i to bi bilo dobro u ovom trenutku. Znači neka se okreće taj, ja kažem, točak i neka idemo napred. Šta mislite da je najhitnije da se uradi u predškolskom metodu? Možda će zvučati neskromno, ali ja želim da kažem da u predškolskom, iako je ono za javnost na margini, deca su to još uvek najsigurnija. Deca se tu osjećaju prihvaćeno, oni se tu hrabre, oni su čak i u ovoj teškoj godini o kojoj je malo pre gospodin govorio, u godini COVID-a koja je iza nas, gde su deca bila isturena i te tehnologijama, online nastavi, kratkim vremenom za odradu zadaća, deca u vrtiću su bila ipak u svom okruženju sa svojim vršnjacima i tu su provodila određen broj sati u danu gde su ipak to mogli nekako da... Bilo je u drugom planu te neke nedaće koje su se napolju događale i koje smo mi odrasli morali da prebrodimo. Eto, u tom smislu mislim da smo mi još negde ta sigurna sredina za najmlađi uzrast. Ja sam se sad uhvatila priče o procesu mišljenja. Nekako mi se to čini najvažnija tema koju možemo da svedemo čitavu ovu priču o procesu obrazovanja. A i vi kao profesor filozofije, nesuđeni profesor filozofije, da tako kažem, ste dobar sagovornik na tu temu. Naši planovi i programi su takvi da djeca uče ogroman broj podataka. Onako malo scholastički. Evo, moj sin je skoro učio unutrašnje organe pantljičare. I ima ih. To je ozbiljno štivo koje treba da se nauči. A pritom sam potpuno sigurna da ne bi znao da popuni formular. I da će izaći iz škole nesposoban da popuni formular i da je to opšte mjesto. Da li bi škole trebalo time da se bavi? Šta vi mislite čime bi škole trebalo da se bavi? Možda se i škola bavi, ali teško stvaruje taj proces mišljenja kod učenika. Nije lako misliti. Apsolutno. Nije lako misliti. Vi danas možete misliti o nekoj projektnoj situaciji ili problemskoj situaciji gdje treba da nađete rješenje. Više niko neće da misli. Najlakše je reprodukovati, ali čak i analizirati ono što učite i što radite. Znate, kod nas je obrazovanje postalo sredstvo, a ne cilj. Više niko ne uči da bi nešto saznao, već da bi to znanje iskoristio. Nego da bi dobio ocjen. I onda smo mi, naravno da bi dobio dobro ocjen. I onda imate ona klasična pitanja koliko ja treba da naučim za 2, koliko za 3, koliko za 4, a koliko za 5. I tu se zanemarije u stvari taj proces mišljenja. Da li vas to pitaju đaci? Postavlja se pitanje, evo, iz istorije jedno pitanje. Kad je počela Francuska revolucija? Zar ne bi bilo bolje zašto je počela Francuska revolucija? Da. Znači, kad je počeo Prvi svjetski rat? Zašto je počeo Prvi svjetski rat? Uzrok, povod, posljedica. Upravo tako. Znači, to su ta pitanja koja na neki način nastavnici možda ih ne postavljaju ili ne nastavnici, ne bi sad rekao da su nastavnici, profesori krivi, ali moramo da potičemo pored tih znanja koja su osnova, je li tako? A je li možda trebalo smanjiti količinu tih znanja? Je li vi znate građu unutrašnjih organa pantljičare? Ne. Nije? Nikad mi nije ni... Nije mi zatrebala nikad. Nije zatrebala. Pa zašto onda to uče 12-godišnjaka? Pa ne znam, to možda treba pitati one koji rade na nastavnim planovima i možda one koji pišu udžbenike. Ja sam imao problema isto tako s udžbenicom u osnovnoj školi kada su u pitanju moja djeca i zaista ja onu lekciju u onakvom obimu ne bih mogao da naučim. Da, to je jasno. Ne bi mogao da je... U stvari nije mi bilo ništa jasno. Da ne navodimo neke druge primjere. Mislim da se mora dosta poraditi na učeničkom mišljenju upravo kroz ove problemske situacije, a sadržaj je ostavljen... Pazite, ne možemo da uzimamo niti da je knjiga osnovno sredstvo rada. Nastavnik ima svoju slobodu da prilagodi to gradivo učeniku ili učenici. Njemu je data ta sloboda. Ali tu treba da se radi. Onda dovodimo u pitanje sposobnost, kreativnost, intuiciju nastavnika koji treba da osjeti da li on uspio da učenika nešto nauči. Vjerujte da ja osjetim. Ja osjetim svoj neuspjeh. Pa ponovim lekciju. A imate, jeli, oni koji na neki način žele da ostvare te ciljeve, ali ne vraćaju se. I onda preskaču određeno gradivo. Pa evo, pazite, imate 6 lekcija za jednu ocenu, 6 za drugu ocenu. I šta se dešava? On dok nauči ovi 6 za drugu ocenu, zaboravljeni prvi 6 lekcija. Znanje treba da bude kontinuirano. Ocjenjivanje treba da bude permanentno. Svakodnevno. Svaki čas možete da ocenite učenika, da vrednujete njegov rad. I pismeni, i usmeni, i kreativni, i istraživački, i sve oblike. Imate situaciju, evo ja nikad iz srpskog jezika nisam mogao da dobijem više od 3 na pismenom radu. Ali iz lektire dobijem 5. Ali se tu nađe neka srednja ocjena, ja sam imao 4. Tako da imate učenike koji dobiju lošu ocjenu iz pismenog rada, ali to popravimo nekim drugim provjerama znanja koje moraju da imaju, ili, na primjer, izrada portfolija i tako dalje. Znači, to je na neki način i do nastavnika. Uvijek je i do nastavnika. Samo evo, opet stižemo do tog kruga koji mi stalno zatvaramo na isti način. Kakve su škole u kojima se uče nastavnici? Pokazuju statistike da zemlje gdje je dobra prosvjetna praksa, poput Finske, o kojoj svi stalno pričamo, njihovi fakulteti za nastavnike su veoma rigorozni i strogi. I traju, i teški su, i to ne može da upiše svako. A kod nas je nekako došlo do toga da se na pedagoški fakultet, odnosno na fakultete za obrazovanje vaspitačica na Filozofskom fakultetu, upisuju ljudi koji su loši u srednjoj školi, koji ne mogu nigdje drugo da se upišu. Onako, djeca koja nisu baš posvećena školi. I eto tako dobijamo prosvjetne radnike koji su takvi kakvi su. Šta kažete vi, Slađana? Da li bi nešto trebalo mijenjati u nastavi za vaspitače buduće, za buduće prosvjetne radnike? U moje vreme kad sam ja birala svoje zanimanje, svoju profesiju, malo su te mere bile rigoroznije. Cenzure su bile veće u smislu te analize uspeha, upisa i nekako i nije bilo baš da svaka srednja škola može na svaki fakultet. Otprilike su postojale neke smernice, nije moralo biti striktno tako, ali jesu se deca konsultovala pre svega sa roditeljima, dobijala su neka uporišta iz porodice, a samim tim malo i smernice da odaberu nešto. Ali želim da kažem konkretno za ljude koji su već profesionalci na terenu, pored tog formalnog obrazovanja koje dobijaju, da dosta zavisi od čoveka. Šta će se kasnije događati, šta on želi da uradi na sebi, koliko želi da uradi na sebi, kao i na đacima. Evo, koliko trebam za 2, koliko za 3, koliko za 4. Negde mislim da sad ako pogledam i na đake koji uče, da možda bi to mogla i od vas da saznam, koliko vas ograničava vreme tog časa. To je problem. Znači, nekad nešto i kada vas zainteresuje i kada želite da istražite, hop, zvonilo. Tako isto mislim i za odrasle. Znači, ja sam se opredelila da se ovim bavim. Negde davnih godina sam shvatila da je upravo ono što je moja ljubav i što ja nekako vidim sve više poznajem. Ulazim u što sitnije pore i da mogu time da vladam i da mogu time da sa mojim kompetencijama i veštinama da najmlađima ponudim nešto dobro. Evo, to su sad i neki odrasli prepoznali. To je došlo kao potvrda mog angažmana, ali put dotle je jako dug. Prvo, rekla sam vam od tog fakulteta, kada vi dobijete tu diplomu, idete sa njom i onda dolazite među ljude, najteže je raditi sa ljudima, je li tako? U mom slučaju među ono najvrednije što dolazi iz porodice, a to su najmlađi i morate znati šta tada i tu raditi. Evo recimo, ja svaki dan kada idem na posao prolazim pored jednog vrtića i u svako doba, znači bez obzira kad idem na posao i bez obzira kako je vreme, djeca su u dvorištu. Jedno bar 30 metara daleko od teta koje su unutar vrtića i piju kafu ispred onom, kao pod nekom nadstrešnicom, a djeca se, ne mogu da nađem pristojnu reč, makljaju. Ta djeca se ubiše od batina međusobno i svaki put kad prolazim ta djeca se tuku. Vječito neko plače, neko je pao, neko je neko gurnu. Te tete apsolutno ne obraćaju pažnju na to, vjerovatno to smatraju normalnim. To je neko koji je završio taj fakultet, dobio je posao i smatra da je to to. I tu je da čuva djecu. To je odgovornost na svakom od nas. Baš se osjećam poraženo kada mi to kažete i prosto mislim da to ne postoji u našem gradu, ali ako ste vi vidjeli svojim očima... Evo, ja vidim svakodnevno. Da. Taj uzrast dece ne ostavljamo samima. Mi smo uvek tu negde, nekad smo sa strane, iz prikrajka snimamo situaciju, nekad mi vodimo aktivnost i mislim da prosto to što ste vi vidjeli je pogrešno i da oni tada moraju da se makljaju, oni nemaju tada ponuđen... Oni nemaju sadržaj. Tako je, određene sadržaje i jednostavno njihov interes se svodi na nešto što nije primar za sticanje znanja, veština i da kažem i obrazovanja na tom predškolskom uzrastu. Takve pojave treba sankcionisati. To konkretno nije na meni. Ja sam nekako došla kod vas da pričam o meni, da pričam o tom stilu koji je okvalifikovan kao dobar i o informaciji, mojoj povratnoj informaciji, zašto ja to mogu da tvrdim, a to su te moje generacije koje ja zovem moje generacije, jer dobijam informacije iz škole da su to zainteresovani dobri đaci, dobri ljudi, a počinjem od toga dobri ljudi jer sam na početku priču počela o životnim vrednostima, o nekim stvarima koje su važne za celoživotno učenje i jednostavno zbog toga mislim da sam ja taj posao radila dobro. Nastavit ću da ga radim što bolje mogu i nastavit ću i dalje da učim i da se obrazujem, da širim svoja znanja da bi mogla da budem u korak sa ovim vremenom. Vaš posao je zapravo veoma odgovoran. Danas možda i više nego u starije vrijeme, jer danas roditelji imaju manje vremena i evo baš dok smo se pripremali za snimanje, razgovarali smo o tome kako kad su djeca mala, tete, vaspitačice u vrtiću, mnogo više provode vremena s njima nego roditelji. Roditelj ga vidi pred spavanje, okupa, uspava i to je to. Koliko uspije da usadi vaspitač moralne vrijednosti u djete? I koliko je to zapravo odgovoran posao i koliko vaspitači prođu neku vrstu ocjenjivanja da bi došli da rade taj posao? Pa znate kako, to je jedan sistem usvajanja znanja i veština i procesa, ali vaspitač da bi mogao da bude siguran da je na pravom putu, on mora da ima i da bude samokritičan, mora da ima jednu samorefleksiju, a mora da ima i refleksiju koja se događa pred stručnim timom, da radi jednu vrstu evaluacije i da pravi zabelešku o tome šta treba nastaviti, možda o nekim koracima koje mi možemo nazvati pogrešnim ili promašenim, ali ih u narednom periodu poboljšati na najbolji mogući način za decu. Deca jako puno sati provode sa nama, I to je jedan proces u kom mi nemamo odvojeno, opet se vraćam na ono sve je igra, nemamo odvojeno učenje, ali sve je to učenje. Učenje je i biti prijatelj, učenje je i stajati u voziću i čekati da obaviš fiziološke potrebe, učenje je i podeliti sa drugom, pružiti mu utehu, podršku, mi to sve učimo u vrtiću. A da onda ne pričamo o nekim znanjima koji su vezani za logiku, za malu matematiku, za početno opismenjavanje, za kreativnost, znači za muzičko, likovno. E to je ono što sam rekla u nekim ranijim minutama, da je to jedna korelacija predmeta koji su neraskidiva veza i upravo taj dan dobija jedan svoj režim koji je kontinuiran proces rasta i usavršavanja tog što sam na početku rekla jednog remek dela. Evo, Ljubiša, Slađena je malo prepomenula i ja želim to da vas pitam koliko smo izgubili, a koliko dobili pratećim užasima za koronu. U doba epidemije prvo nastave nije bilo, pa je bila na televiziji, pa je bila online, pa su časovi od 20 minuta. S jedne strane sve to je užasno, a s druge strane djeca su i prosvetni radnici s njima konačno dobili obavezu da nauče da koriste savremene tehnologije. Šta je tu dobro, a šta loše po vašem mišljenju? Pa ja mislim da je ta situacija koja nas je zadesila, ne samo nas, nego i čitavu Evropu, odnosno svijet, situacija u kojoj smo natjerani na neki način da prilagodimo određene sadržaje, da ih smanjimo, da ih revidiramo, da razvijamo te digitalne kompetencije, da radimo lekcije u okviru PowerPoint prezentacija, da se bavimo možda nekim problemskim situacijama, da više učenici rade kod kuće, da ta pitanja se tiču onih pojmova koji su sadržani u okviru jedne tematske ciline, nastavne ciline. Tako da, s jedne strane, to je dobro. Razvili smo te digitalne kompetencije, razvili smo kod učenika digitalne kompetencije. I to smo odavno trebali da uradimo. A odavno smo trebali da uradimo. Prilagodili smo se online nastavi. Znamo da koristimo razne tehnike i tehnologije. Revidirali smo određene lekcije, malo smo revidirali možda i plan i program rada, kako i na koji način da radimo. Pa to je ona sloboda koju svako od nas ima, tih neki 20-30% koju možemo. E sad, ono što nije dobro je možda ta socijalna komponenta koja se izgubila. Vi ne možete da ocenite učenika jer se gubi ta subjektivnost. Vi ga ocjenjujete na daljinu, vi ocjenjujete njegov rad. Neritko se dešava da se nešto prepiše, ali dajete takve zadatke da oni ne mogu da prepisuju. Tražite njihovo individualno mišljenje, možda stvaralačko. Tako da je tu možda i ono nešto što je dobro i ono nešto što je loše. Mislim da smo najviše izgubili na tom kontaktu, koji nismo imali sa našim učenicima i mislim da su učenici izgubili mnogo jer se ne druže jedni sa drugima. Znači, ta socijalna njihova komponenta je totalno nastala. Oni se nisu vidjeli od marta prošle godine pa do septembra. A i to što se sad viđaju je vrlo skromno i jedno. Da, i to je vrlo skromno, znači tih nekih 20 minuta. I voljela bih da pomenemo još jednu stvar koja mislim da je jako ugrožena u ovom periodu, ugrožena inače u ovom periodu naročito, to je kultura izražavanja. Nekako u našem školskom sistemu se ona njeguje vrlo malo i mi to svi znamo. Vrijeme je takvo da djeca vrlo malo razgovaraju i sa roditeljima. Roditelji imaju puno posla, djeca i roditelji gledaju u telefone, gledaju u televizore. Pitanje je šta tamo čuju ili vide, da li išta čuju. Ako gledaju u telefone, čuju neke urlike iz igrica i to je to. Djeca više međusobno ne komuniciraju kao nekad. Nastavnici nemaju priliku da s njima provedu 45 minuta čas, nego da ubiju u 20 minuta sve što bi trebalo da stane u 45. Vrlo često djeca ne odgovaraju usmeno, nego se pismeno rade neki kontrolni, pa se onda to daje kao ocjena iz usmenog. Mi ćemo faktički dobiti djecu koja ne znaju da govore. Šta da radimo s tim? Pa ja mislim da to treba da bude zadatak ne samo profesora srpskog jezika koji njeguju tu kompetenciju na maternjem jeziku i koji trebaju da razvijaju, naravno, već trebaju da razvijaju svi profesori. Unutar svakog predmeta vi možete da razvijate, da ostvarite ljubav prema materiji, prema knjizi, prema nekakvom istraživačkom radu. Ja sam rekao već na početku da teško štivo više niko neće da čita. Vi danas imate, evo, nedavno sam čuo i studente koji loše čitaju. To je posljedica razmrvljenosti određenih predmeta i kolokvija gdje studenti na fakultetu uče malo i malo čitaju. Ja da bi položio istoriju filozofije jedan, trebao sam da pročitam 75 knjiga obavezne literature. Danas možda neko u toku svog života nije pročitao 75 knjiga. Znači, natjerati ih na neki način da čitaju, da se preslušavaju, da se izražavaju, da se potencira to usmeno izražavanje, lijepo izražavanje, retorika. A to se nigdje više ne ocjenjuje? Pa, pravo ste. Da, proste. Žela bih da kažem da je ovo jedan ovako problem vezan za predškolsko ili identifikovan u posljednjih par godina u više slučajeva, u većem procentu, da su nam jako često potrebni logopedi. Mnogo više nego ranije. Tako je. Ta struka nam je i u deficitu. Pa samim tim ne možemo ni da pokrijemo takvu problematiku, jer prosto na ovim prostorima malo dolazi tih kadrova. Ali mislim da je problem i korišćenje te žive reči. Malo pre kolega rekao da deca malo čitaju, toliko malo da to je stvarno sramota ispominjati. Ali ta živa reč upravo dovodi do toga da nam je bogatiji vokabular, da bolje artikulišemo, da izražajnije govorimo, da se fino izražavamo, to sam već rekla, se fino izražavamo. A dečica su, kao na početku priče kada sam spominjala porodicu, preušuškana. Oni sada dolaze u vrtić i više nego ikad tepaju. Iako mi u individualnim razgovorima dajemo vrlo jasnu smernicu na koji način voditi razgovor. Pa čak i onaj kada je izražavanje ljubavi, pažnje, maženja, šta već to roditelji rade kod kuće, kada je i to u pitanju, i taj model. Ali vrlo smo na tom razvoju govora nekako stagniramo. Da ne kažem da idemo 3 stepenice niže. Niste to pitali, ali žela bih da načnem jednu temu za koju bi možda u ovoj vašoj emisiji dobila malo više informacija, a to je pitanje da li mi negujemo osrednost, počev od vrtića pa dalje. Ja konkretno sam imala u par generacija, identifikovala sam nadarenu dečicu. Mi naravno imamo i dečice koje imaju određene poteškoće, ali šta se u suštini dešava u tim našim velikim grupama gde mi nekako se posvećujemo celoj grupi ili celim odeljenjima i onda upravo negujemo tu osrednjost. To je moja lična procena, možda je pogrešna, ali upravo sam željela da kad smo već u ovoj temi... To je tema koja se u ovoj emisiji čula nekoliko puta. Mi nemamo zapravo nikakve programe za nadarene. Za nadarene, da. Ja bi možda i ovom prilikom nekako to stavila u drugi plan da vi niste spomenuli gde imamo, u kom imenu države imamo 100, pa sam se vratila na nekakve NTC edukacije gde sam bila i deo neke radne grupe i onda sam se setila da nam je to jednostavno manjkavost, nedostatak i da bi možda i to trebalo uvrstiti u te naše nove reforme, u te naše nova preoblikovanja programa. Eto, u tom smislu. A upravo ta digitalna tehnologija, upotreba računara i informacija, korištenje informacija, su doveli do toga da više niko ne čita lektiru. Imate određene sajtove gdje se nalazi prepričane lektire, prepričani sadržaj određenih knjiga. Da li vi znate da u oglasima postoje ljudi svuda i u našim oglasima svim koji nude pisanje lektira za djecu? Pa da, pretpostavljam. Žive od toga. Izvinite, prekinula sam vas nastaviti. Tako da je to posljedica tehnike koja je na neki način uzela maha. Tehnika se ne koristi ili mobilni telefon. Mobilni telefon je izgubio svoju svrhu koju on u stvari treba da ima. Da. On je ponajmanje sredstvo komunikacije. Znači, on je sredstvo komunikacije, međutim, on je postao životna stvar. On je postao i drug, on je postao i prijatelj, on je postao i knjiga, on je postao sredstvo. Znači, sredstvo koje određuje jednu ličnost. I to je problem. Mobilni telefon je samo za uspostavljanje komunikacije. Znanje tražimo u knjigama. Da li vi dozvoljavate svoje djeci da koriste mobilni telefon? Pa, kratkotrajno, ali veoma teško se borim sa tim izazovima, kao i svi ostali. Evo, s obzirom da smo priveli emisiju kraju i da smo prilično imali lament nad našim sistemom obrazovanja, hajte da vas čujem za kraj. Da imate moć, da nešto imputirate pedagoškom zavodu, da se nešto mijenja u našem kompletnom školskom sistemu, šta biste uradili, šta biste savjetovali? Jedno i drugo vas pitam. Evo, razgovaram s vama, hajte vi prvi. Pa evo, mislim da treba raditi na revidiranju nastavnih planova, To se trenutno radi? Trenutno se radi. Treba malo više ulagati u škole kada su u pitanju tehnika i tehnologija, odnosno sredstva uz pomoć koji treba da radimo. Lično i profesionalno usavršavanje nastavnika, gdje je obaveza i nastavnika i profesora da se on usavršava isto tako kroz neke seminare i edukacije i možda malo više izdvajanja, novčanih izdvajanja za osavremenjivanje škola. Još samo jedno pitanje. Koliko ja znam, u našem školskom sistemu ne postoji nikakav način rangiranja prosvjetnih radnika. Jednako su plaćeni, jednako poštovani i dobar i loš profesor. Da li bi možda na tome trebalo nešto raditi? Pa trebalo bi raditi da se oni profesori, odnosno nastavnici koji postižu određene rezultate, nagrade, odnosno stimulišu za one nagrade koji su dobili za najsvoje. Odnosno, nastavnik želi da ode na seminar, pa mu škola, recimo, plati taj seminar umjesto da on to plati sam. Je li to? Upravo tako. Ali možda i nagraditi profesori koji su ostvarili zapažene rezultate sa učenicima ili su unaprijedili rad vaspitno-obrazovne ustanove u kojoj rade. Hvala. Slađena, šta vi kažete? Pa ja kažem da za mene je vrlo upitno ko me procenjuje kao profesionalca. I samim tim onda dolazim do toga, do raskrsnice, kako da se ja dalje edukujem, kako da napredujem, a drugo i potičem iz ustanove koja je velika gde svako treba dobiti nekada priliku koju treba iskoristiti. E samim tim se donosi zaključak da upravo bi se složila sa ovim da treba određen deo sredstava izdvojiti za nas, za edukacije, jer mi obrazujemo stanovništvo od najmlađih do visokog obrazovanja. A što se tiče smernica za ljude koji mogu da naprave neke promjene, to je vrlo jednostavno kada se tiče predškolskog, a to je vrtić za svako dete bez izuzetka. Vrtić je dobro mesto za decu i možda je malo tendenciozno, ali mi često kažemo sve što sam naučio, naučio sam u vrtiću. Negde od te osnove krećemo ka dalje i na tim granama, na tim temeljima gradimo ostale smernice svoje u životu. Hvala na gostovanju u Art mašini. Hvala vam na pozivu. Srećno u daljem radu. Nadam se da ćete i dalje nastaviti da budete najbolji u tome što radite. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Družimo se za nedelju dana. Hvala vam. Hvala.